Dragi učenici, lijep pozdrav! Dobrodošli u još jednu video lekciju iz biologije za učenike 7. razreda. Ja sam Marijana Bastić, a tema je današnje video lekcije Kretanje čovjeka, građa i uloga mišića. Nakon odgledane video lekcije te odrađenih zadataka trebali biste moći objasniti ulogu mišića u kretanju i preživljavanju organizma. Povezati građu i ulogu različitih mišićnih tkiva. I objasniti povezanost mišića s drugim organskim sustavima. Za praćenje ove video lekcije pripremite pribor za pisanje, po mogućnosti čitač QR koda, a u trenutku kada se od vas traži da odradite neku aktivnost, zaustavite ovu video lekciju. Kada uočite ikonu pauze s olovkom, potrebno je zaustaviti video lekciju i zapisati navedene sadržaje u bilježnicu. Kada uočite ikonu oblačića s upitnikom, razmislite o postavljenom pitanju. Ikona s knjigama upućuje vas da potrebne podatke pronađete u dodatnoj literaturi. Ikona filmske trake upozorit će vas da pogledate priloženi video zapis. Znak čitača QR koda i spajalice uputit će vas da proučite sadržaj na priloženoj poveznici. Razmislite i odgovorite na pitanje. Koji organi ovom vježbaču omogućuju izvođenje prikazane vježbe i zadržavanje tijela u prikazanom položaju? To su kosti i mišići. Već ste naučili da je kostur pasivni dio sustava organa za kretanje koji tijelu ponajprije daje potporu i oblik. Omogućuje uspravan položaj tijela, njegovo savijanje na određenim dijelovima tijela, a time i pokretanje. Mišići pak pokreću tijelo, odnosno kostur, daju mu oblik i omogućuju održavanje određenog položaja tijela te rad unutarnjih organa. Priloženu schemu precrtajte u bilježnicu i popunjavajte je tijekom praćenja video lekcije. Razmislite, zašto mišiće opisujemo kao aktivne pokretače sustava organa za kretanje? Koje su još uloge mišića u ljudskom tijelu? Mišići pokreću naš kostur, omogućujući nam kretanje i održavanje određenog položaja tijela. Osim toga, mišići daju tijelu oblik te omogućuju rad brojnih unutarnjih organa, na primjer srca, krvnih žila, želuca, crijeva i drugih. Sada ćete pogledati video zapis o mišićnom sustavu čovjeka. Tijekom gledanja priloženog video zapisa obratite pozornost na sljedeće. Što je slično, a što različito u građi i ulozi triju vrsta mišićnog tkiva? Na kojim se principima odvija rad mišića? Kako živčani sustav upravlja radom pojedine vrste mišićnog tkiva? I kako mišići utječu na održavanje stalne tjelesne temperature? Promotrite video zapis na priloženoj poveznici i zaključite o građi i ulogama mišića u čovjekovu tijelu
te odgovorite na priložena pitanja. Razmislite, zašto sva mišićna tkiva nisu jednake građe? To je zato što imaju drukčije uloge. U tijelu čovjeka razlikujemo tri vrste mišićnog tkiva: glatko mišićno tkivo, srčano mišićno tkivo i poprečno prugasto mišićno tkivo. Glatko mišićno tkivo izgrađuje stjenke unutarnjih organa, primjerice želuca, crijeva, mokračnog mjehura, te omogućuje stezanje i opuštanje stjenki tih unutarnjih organa. Srčano mišićno tkivo izgrađuje srce, te omogućuje stezanje i opuštanje srca, a time i pumpanje krvi kroz krvne žile. Poprečno prugasto mišićno tkivo gradi mišiće koji pokreću kostur, pa su i vezani za krajeve kostiju, čime omogućuju pokretanje tijela. Promotrite priloženu animaciju i opišite na koji način mišići, biceps i triceps, omogućuju podizanje i spuštanje podlaktice pri savijanju ruke u laktu. Mišići kostura rade u paru. Tetivama su vezani za krajeve kosti. Naizmjence se stežu i opuštaju, pri čemu obavljaju suprotne radnje. Pri podizanju podlaktice savijanjem ruke u laktu, biceps se stegne, a triceps opusti. Obrnuto, pri spuštanju podlaktice steže se triceps, a opušta biceps. Svojstvo stezanja i opuštanja mišića naziva se elastičnost. Razmislite, koji sustav organa upravlja našim pokretima? Živčani sustav upravlja radom mišića preko živaca koji do mišića provode uputu iz mozga ili leđne moždine. Svojstvo mišića da reagira na podražaj je podražljivost. Kad hodamo, skačemo, plešemo, trčimo ili pišemo, mozak svjesno upravlja poprečno prugastim mišićnim tkivom koje gradi mišiće koji pokreću kostur. Razmislite, je li rad svih vrsta mišićnog tkiva pod utjecajem naše volje? Koje bi bile moguće posljedice na preživljavanje organizma kad bi rad svih mišićnih tkiva bio pod utjecajem naše volje? Rad srčanog mišićnog tkiva i glatkog mišićnog tkiva nije pod utjecajem naše volje. Mišići za rad trebaju energiju. Tijekom umjerene tjelesne aktivnosti, na primjer plesa, energija se oslobađa aerobnim disanjem. Pritom se u mišićnim stanicama iz hranjivih tvari oslobađa energija uz dovoljno kisika. Stoga, takvu aktivnost možemo izvoditi dulje vrijeme bez zamora. Ako je tjelesna aktivnost snažna i naporna kao prilikom dizanja utega, energija za rad mišića oslobađa se anaerobnim disanjem jer se prilikom takve aktivnosti u tijelo ne unosi dovoljno kisika za oslobađanje energije.
Manjak oslobođene energije uzrokuje zamor mišića pri takvom dugotrajnom napornom radu. Razmislite, zašto je mišićno tkivo prožeto mrežom krvnih žila? Kisik i hranjive tvari potrebne za oslobađanje energije do mišićnih stanica donosi krv. Također, krv od mišićnih stanica odnosi i otpadne tvari do organa za izlučivanje. Istražite. Zašto pretjerana tjelesna aktivnost uzrokuje pojavu boli u onim mišićima koji su bili izloženi jakom opterećenju? Što je muskul fiber? Zašto se na mjestu upaljenog mišića javlja crvenilo i oteklina? Kako je moguće ublažiti navedenu pojavu nakon intenzivnog mišićnog rada? Mišići za svoj rad troše energiju. Glatki mišići koji održavaju kontinuiran rad stjenki unutarnjih organa, poput crijeva i mokračnog mjehura, za svoj rad troše manje energije od poprečno prugastih mišića koji pokreću kostur, a čiji je rad brži, pa je i utrošak energije veći. Srčani mišić zbog posebne građe za svoj rad treba dovoljno energije jer neprekinuto radi tijekom cijelog života. Razmislite, što se postiže redovitom tjelesnom aktivnošću? Redovita mišićna aktivnost uz pravilnu prehranu omogućuje stvaranje veće mišićne mase. Time se povećava i broj mitohondrija u mišićnim stanicama i prokrvljenost mišićnog tkiva. To pak za posljedicu ima oslobađanje više energije i veću radnu sposobnost mišića, što onda poboljšava kondiciju osobe. Ako niste, sada je vrijeme da dovršite bilješke prema planu s početka video lekcije. Ponovite obrađene sadržaje iz ove video lekcije pomoću navedenih pitanja. Odgovore zapišite u bilježnicu. Prvo pitanje. Koje su uloge mišića u ljudskom tijelu? Drugo pitanje. Na primjeru podizanja i spuštanja podlaktice opišite svojstva mišića. Treće pitanje. Zašto je važno da rad srčanog mišića nije pod utjecajem naše volje? Četvrto pitanje. Koji mišići rade i kad mirujemo? I peto pitanje. Zašto se sportaši sporije umaraju od nesportaša? Na kraju ove video lekcije procijenite uspješnost svojega učenja pomoću priložene tablice. Ako ste u ovoj video lekciji sve razumjeli i možete učeno samostalno objasniti bez pomoći bilješki i drugih izvora znanja, vašu razinu uspješnosti učenja označite zelenim emotikonom. Ako ste u ovoj video lekciji sve razumjeli, ali učeno
ne možete samostalno objasniti bez pomoći bilješki i drugih izvora znanja, vašu razinu uspješnosti učenja označite žutim emotikonom. Ako neke dijelove u ovoj video lekciji ne razumijete, a većinu ne možete bez pomoći bilješki i drugih izvora znanja samostalno objasniti, tada vašu razinu uspješnosti učenja označite crvenim emotikonom. Ako je vaša razina uspješnosti učenja označena žutim ili crvenim emotikonom, tada u zajedničku grupu u vašoj razrednoj virtualnoj učionici postavite pitanje o onome što ne razumijete ili ne možete samostalno objasniti. Dragi učenici, to bi bilo sve u današnjoj video lekciji o građi i ulogama mišića. Srdačno vas pozdravljam do sljedeće video lekcije.